Mostar, kulturno, gospodarsko, političko i obrazovno srce Hercegovine, smješten na obali Neretve, gdje se susreću Mediteran i Središnja Europa, Hercegovačke planine i povjetarac s Jadranskoga mora. Ime je dobio po Mostarima. Mostar je jedan od najljepših gradova u Bosni i Hercegovini. Jedan od njegovih simbola upravo je most. Stari most koji se zajedno sa starim gradom nalazi na popisu zaštićene kulturne baštine UNESCO. Sveučilište u Mostaru utkano je u povijest ovoga grada. Jedno je od 8 javnih sveučilišta u Bosni i Hercegovini. Jedino je javno sveučilište na službenome hrvatskom jeziku. Otvoreno je i čine ga multietnički menadžment, nastavnici i studenti. Osnivači su županije, gradovi i općine u Federaciji BiH. Sveučilište u Mostaru broji 10 fakulteta i likovnu akademiju s gotovo 1000 nastavnika, 11.000 studenata, 158 studijskih programa, 13 doktorskih studija, studijski centar, sveučilišnu knjižnicu, sveučilišnu tiskaru, sveučilišnu televiziju, nakladničku kuću Presum, sveučilišnu galeriju, 5 centara i pridruženu članicu sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar. Sveučilište se proširilo izvan okvira Hercegovine, jer velik broj fakulteta ima dislocirane studije u središnjoj Bosni i Posavini. Sustav strateškog upravljanja sveučilištem temelji se na strategiji razvoja za razdoblje 2018-2023. godine, koja je izrađena i usvojena 2018. Obrazovanje je najvažnije strateško područje. U proteklom razdoblju pokrenuti su novi studijski programi, 4 preddiplomska studijska programa arhitekture i urbanizma, likovnih umjetnosti, javne uprave, geodezije i geoinformatike, 9 diplomskih studijskih programa slikarstva, kiparstva, grafike, grafičkog dizajna, prometa i logistike, smjer cestovni promet, elektrotehnike, kriminalistike i sigurnosnog menadžmenta, prehrambene tehnologije, smjer nutricionizam. Pokrenut je integrirani studij medicine na engleskom jeziku te 2 doktorska studija, građevinarstvo na hrvatskom i engleskom jeziku i interdisciplinarni doktorski studij. Razvijena je mreža nastavnih baza, odnosno organizacija s različitih područja djelatnosti. Povezuju se praksa, znanost i umjetnost. Na sveučilištu je potpisano 137 sporazuma s nastavnim bazama i drugim organizacijama. Senat sveučilišta u Mostaru usvojio je krizni plan pripravnosti i odgovora na pojavu COVID-19. U skladu s tim, usvojen je i kombinirani model nastave kao jedini mogući model u uvjetima pandemije COVID-19. Online nastava podrazumijeva nastavu koja se provodi korištenjem online platformi i alata u nastavne svrhe, tako da studenti imaju mogućnost ostvariti komunikaciju s nastavnicima u realnom vremenu. Praktična se nastava izvodi u 46 sveučilišnih laboratorija, centara, posebno opremljenih učionica, bolnicama, partnerskim institucijama i organizacijama u gospodarstvu. 137 potpisanih sporazuma s nastavnim bazama pružaju brojne mogućnosti našim studentima, kako za praksu, tako i za mogućnost budućega zapošljavanja. U proteklom razdoblju sveučilište u Mostaru je u suradnji s Federalnim zavodom za zapošljavanje u stalni radni odnos zaposlilo 15 novih asistenata. Značajno je proširena baza mladih nastavnika izborom ukupno 162 asistenta i 161 višeg asistenta. Senat je od listopada 2017. donio odluke i o izboru 161 nastavnika u zvanje docenta, 63 izvanredna profesora i 26 redovitih, čime je značajno ojačana vlastita kadrovska baza sveučilišta. U prošloj akademskoj godini sveučilište je uspješno prošlo proces institucionalne reakreditacije Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranja kvalitete Bosne i Hercegovine, a temelju čega je u veljači 2020. godine dobilo rješenje o institucionalnoj reakreditaciji od nadležnog ministarstva. Od 10 kriterija za akreditaciju u izvješću povjerenstva stručnjaka ocijenjeno je da sveučilište 7 kriterija ispunjava u potpunosti. 3 kriterija znatno su ispunjena.
Agencija za znanost i visoko obrazovanje Republike Hrvatske zaslužna je za međunarodno vanjsko vrednovanje koje je provedeno 2017. godine, a rezultiralo je pozitivnim izvješćem povjerenstva međunarodnih stručnjaka i davanjem preporuka za unapređenje kvalitete. Sveučilište svake godine obnavlja sporazum s Ministarstvom znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske u dijelu koji se odnosi na financijsku potporu izvođenju nastave i obrazovanja na sveučilištu u vidu dolazaka nastavnika sa sveučilišta iz Republike Hrvatske te sufinanciranja troškova poslijediplomskih studija zaposlenika sveučilišta na poslijediplomskim studijima u Hrvatskoj. U posljednje 3 godine u nastavi po akademskoj godini sudjelovalo je od 240 do 254 nastavnika iz Hrvatske. U istom razdoblju sa sveučilišta u Mostaru po navedenim godinama upućivano je od 24 do 30 mlađih zaposlenika na poslijediplomske doktorske studije u Republiku Hrvatsku. Suradnja s Rektorskim zborom, Konferencijom Bosne i Hercegovine i Rektorskim zborom Hrvatske iznimno je kvalitetna i ostvaruje se u visokom razumijevanju i potpori. Osim vanjske suradnje s Hrvatskom, treba istaknuti da na sveučilištu u Mostaru surađuje oko 50 nastavnika sa svih javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini. Znanstveno-istraživački rad jedno je od temeljnih poslanja. U razdoblju od 1995. do 2020. godine na sveučilištu je zvanje doktora znanosti steklo 386 kandidata. Na 10 ustrojbenih jedinica provodi se 13 doktorskih studija. S ciljem daljnjeg jačanja znanstveno-istraživačkog rada u 2020. godini izrađen je nacrt elaborata o radu Centra za doktorske studije sveučilišta u Mostaru. Osnovni ciljevi i razlozi za utemeljenje centra su ujednačavanje pravila i postupaka studiranja u trećem ciklusu, sustavno praćenje postupaka prikupljanja informacija i aktivnosti za unapređenje studijskih programa trećeg ciklusa. U okviru sveučilišne nakladničke kuće Presum završena je i moderno opremljena elektronička tiskara sveučilišta u Mostaru u kampusu 2 u Rodoču. Sveučilište u Mostaru izdaje 17 znanstvenih i znanstveno-stručnih časopisa, koji će sada biti dostupniji u tiskanome obliku. Međunarodna suradnja radi na integriranju napora i zajedničkom djelovanju u rješavanju globalnih izazova visokog obrazovanja i iskorištavanju svih prilika koje se danas nude institucijama visokog obrazovanja na međunarodnoj sceni. Od 2015. godine sudjelujemo u programu Erasmus. Sveučilište je već steklo vrijedna iskustva u radu na 44 europska Erasmus projekta. Danas je preko programa Erasmus Plus Sveučilište u Mostaru ostvarilo partnerstvo s 42 institucije, što znači da studenti i osoblje sveučilišta mogu otići na razmjenu u čak 42 europska sveučilišta. Protekle 3 akademske godine iskorištena je čak 131 studentska mobilnost. Sveučilište u Mostaru izvodi master studije s inozemnim sveučilištima te organizira međunarodne ljetne škole. Danas se suradnja sveučilišta s institucijama visokog obrazovanja iz cijeloga svijeta odvija preko 74 različita oblika potpisanih sporazuma, odnosno memoranduma. Sveučilište je aktivno u 8 međunarodnih mreža i asocijacija. U protekle 3 godine Summit je postao prepoznatljiv po kontinuiranome osiguravanju stabilnoga i kvalitetnog rada e-infrastrukture sveučilišta u Mostaru. Sustav za online učenje Sumarum ima više od 12.000 korisnika, više od 800 nastavnika i 3.000 otvorenih virtualnih kolegija. Više od 20.000 obrazovnih materijala naši su nastavnici postavili na sustav Sumarum. Summitove radionice za online nastavu prošlo je više od 400 nastavnika. U suradnji sa studentskim zborom sveučilišta usvojeni su pravni akti kojima se uređuju brojna pitanja organiziranja i prava studenata. Projekt ukidanja indeksa u klasičnom smislu nastao je na inicijativu studentskog zbora. Od iduće akademske 2021-2022. godine ukida se indeks kao javna isprava, a studenti će imati studentsku iskaznicu koja će uključivati e-indeks uz ostale digitalne usluge. Jedan od strateških ciljeva sveučilišta odnosi se na studente s invaliditetom. U proteklom razdoblju osigurali smo asistente u nastavi studentima s invaliditetom i oslobodili ih plaćanja školarina. Sportski uspjesi, osvajanje medalja i priznanja važan su dio imidža sveučilišta u Mostaru i sportske tradicije.
Senat je prvi put donio pravilnik o studiranju vrhunskih sportaša, kojim se uređuju prava, obveze i dužnosti tih studenata. S ciljem potpore studentima u planiranju i usmjeravanju karijere formirano je karijerno savjetovalište za studente koji danas djeluju u okviru sveučilišta. Akademija je srce sveučilišta. U akademskoj 2019-2020. pokrenute su radionice za obradu metala i stakla, u sklopu kojih su osposobljene ljevaonica i radionica za izradu vitraja. Utemeljena je i sveučilišna galerija koja je projekt izuzetne identitetske važnosti. To je najsuvremeniji izložbeni prostor u Hercegovini, modularan, prilagodljiv, čak i za složene umjetničke projekte. Sveučilište u Mostaru organizira međunarodne znanstveno-stručne konferencije, međunarodne akademske forume, simpozije, znanstvene tribine, brojna predavanja i druge sadržaje, tako djelujući u skladu sa svojom društvenom zajednicom. Naš je izazov biti odgovoran u sadašnjem vremenu, stalno se razvijati i mijenjati, a težimo postizanju europskih standarda na svim područjima koja čine moderno svjetsko sveučilište.